Ruda će isto. Ruda isto ide. Tek je najdeblji. Tek je najdeblji. Zauvijek napustili, ali nikad, zaista nikad neće izaći iz srca plavih navijača. Generacija 82. napravit će ovdje u sam teren Maksimirskog stadiona jednu fotografiju za uspomenu. Evo moram podsjetiti kako je klub i ranije ovog proljeća napravio niz akcija u čast generacije 82. Tu je posebno web stranica, dokumentarni film generacije 82. U Zagrebu možemo vidjeti i tramvaj s brendiranim fotografijama i novinskim istiscima iz te 82. Naravno tu je posebna izvedba predstave Čiro Tarika Filipovića, pa tu je poznati veliki, neopisivo drag nam Čirin suvenir šal bijele boje kojeg je Čiro nosio te 82. godine replika. Šala je također zbog Čiro Pederu, kako mu pjevali? Čiro Pederu. Ja bih rekao Čiro Pederu, da. Ovo je bi ga očeo prvi, to je šapu. Pa tak su mu pjevali, jebi ga. Čiro Pederu. Znaš da je rekla da se ne ljuti kad mi to pjeva? Odmah u drugo, što me se tiče, a ne bi Bogu priznao tada, sve je moje u vodu palo, sad vino kaže, lagati neću onoga dana, i vrijeme je stalo, kako je dobro, ide ti te opet, i opet, staviti ruke na tvoja ramena, kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, stara vremena. Idu oni na sjever. Idu oni sjever, gledaj. Moli se gospodin Željko Dolenac, javite se na ulaz na zapadnu tribinu gdje vas čeka dijete Klara. Još jednom ponavljamo, moli se gospodin Željko Dolenac, na ulazu na zapadnu tribinu čeka ga dijete Klara.